Dobroveče, pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja večerašnje hronike izdvajamo. Zbog neadekvatnog načina finansiranja zdravstva na području Unsko-sanskog kantona, opća bolnica u Sanskom mostu već godinama se susreće s brojnim problemima u svome radu, prije svega finansijske i ekonomske prirode. Međutim, u ovoj zdravstvenoj ustanovi tvrde kako se to nikada nije odrazilo kada je riječ o brizi i tretmanu pacijenata. Povodom objava na društvenim mrežama u kojima se navodi kako se opće u bolnici u Sanskom mostu ne vodi revnosna briga o pacijentima i da su oni prepušteni svojoj sudbini, posjetili smo ovu zdravstvenu ustanovu i razgovarali s njenim predstavnicima. Oni demantuju pomenute navode, ističu kako o pacijentima vode brigu u skladu s propisima, te navode kako opća bolnica posjeduje sve adekvatne uslove za smještaj i brigu o njima. Prvo i osnovno i sve ono što najviše, znači, ulažemo svoje snage i znanja je pacijent. Znači, on nam je uvijek na prvom mjestu i zaista smo, znači, sve podredili pacijentima. Tako da, znači, sve te priče su paušalne, znači, jednostavno, čovjek ponekada se pita, zaista, sve je to kao u nekoj fazi fantastike, znate. Tako da jednostavno, znači, priča o tome da se nekome ne da jesti, da se neko izgladnjuje u 21. vijeku je, znači, zaista strašna. Znači, mi smo potreseni, maltene svi uposlenici, posebno ljekari, jer se na njih to odnosi najviše, da svoje pacijente izgladnjujemo, da im ne dajemo terapiju, znate, tu u 21. vijeku mi smo humanisti zaista koji smo i pod Hipokratovom zakletvom, zaista to ne stoji i jednostavno se ne možemo složiti sa takvim konstatacijama. Početku smo iskoristili kako bi dobili odgovor na navode da se pacijenti po prijemu opću bolnicu u Sanskom mostu primorani da sami sebi kupuju lijekove i pored toga što posjeduju uredno zdravstveno osiguranje. Imamo nekakvu listu, znači bolničku listu lijekova koju je propisao za zdravstvenog osiguranja. I mi sasvim sigurno, znači, imamo na svim odjelima te lijekove. Vi znate sami da mi imamo jedno nedovoljno finansiranje i zaista, znači, mi smo vrlo često ograničeni, znači, tim finansiranjem da možemo svojim pacijentima pružiti daleko više. Međutim, znači, sasvim sigurno niko od njih nije nikad životno ugrožen ili pak znači da je zdravstveno ugrožen, znači u tom momentu znači nedostatkom određenog lijeka. Čak šta više, mi kupimo čak i neke lijekove koji nisu na tim listama, znači da ih imamo, znači za ne daj Bože, za neka stanja kod tih pacijenata koji su operirani, da ih mi možemo, znači ako iskrsne nekakav problem, znači da im možemo dati čak i lijekove koji nisu na tim listama. Mi bi bili daleko zadovoljniji, znači da je to finansiranje daleko bolje. Vi sami znate i činjenica je da smo mi jedina zdravstvena ustanova, znači, koja ne dobiva, znači, dovoljno sredstava, znači, za naš rad. Zbog toga što određeni broj lijekova nije na esencijalnoj listi, znači esencijalna lista vam je lista koja je obavezna od strane Zavoda zdravstvenog osiguranja, odnosno nas, da damo pacijentu. Znači, taj lijek je na toj listi. Imaju lijekove, znači ima pacijenata koji zahtijevaju određene druge lijekove koje nisu na toj listi i te lijekove pacijent plaća. Drugo, desi se da u našoj apoteci nema lijekova. Znači, desi se nama, mi ako nemamo novaca, nama dobavljač neće dati lijekove. Znači, desi se ne jedno. Desilo se na desetine puta da nemamo novaca. I dobavljač vam neće dati lijekove, vi uplatite, avansno vi dobijete lijekove. Tad, kada mi nemamo da damo, pacijent kupi, ali se to kasnije refundira preko Zavoda zdravstvenog osiguranja, jer jasno piše u našem ugovoru lijekove koje kupi pacijent, a spadaju u lijekove s esencijalne liste, bit će refundirani na teret zdravstvene ustanove.
Opća bolnica u Sanskom mostu započela je s radom prije 10 godina, sem Sanskog mosta gravitiraju joj i stanovnici susjednog Ključa. Ova zdravstvena ustanova danas zapošljava 95 radnika koji u njoj zarađuju svoje lične dohotke. O problemima u radu bolnice, kao i svim otvorenim i problematičnim pitanjima lokalnog zdravstva, razgovarali smo sa direktorom opće bolnice, doktorom Mustafom Avdagićem. Intervju možete pogledati večeras u 20:05 u našem programu. Proizvođači u Bosni i Hercegovini trenutno ne zadovoljavaju uslove za izvoz mlijeka A i B kategorije na tržište Evropske unije. Ured za veterinarstvo Bosne i Hercegovine uz podršku USAID-a održao je program pod nazivom Obuka za sektor mljekarstva o zahtjevima za izvoz mlijeka i proizvoda od mlijeka. Cilj projekta je da se liberalizira EU legislativa kako bi se nesmetano izvozilo mlijeko i mliječni proizvodi. Realizacija projekta Farma 2 nastavljena je edukacijom službenika i veterinarskih inspektora o zahtjevima za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda u okviru Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine. Učesnici edukacije obučavaju se o zahtjevima i standardima Europske unije za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda navedenih u uredbi Europske unije, postupcima certificiranja kao i ostalim specifičnim zahtjevima ovog procesa. Ovo je jedan, možemo reći, jedan slijed nastavak projekta Farma 2. Znači, projekat je fokusiran na mlijeko i mliječne proizvode, na legislativu, na edukaciju službenika veterinarskih inspektora, na edukaciju službenika u ministarstvima poljoprivrede kao i u privatnom sektoru. Cilj projekta je znači da liberaliziramo EU legislativu, da je prilagodimo, da upoznamo naše službenike, da upoznamo privatni sektor i da nesmetano možemo izvoziti mlijeko, mliječne proizvode u svim njegovim segmentima. I u ovom trenutku imamo iz Bosne i Hercegovine 11 objekata koji mogu da izvoze u Evropsku uniju, znači mlijeko i mliječne proizvode. Svakodnevno Ured za veterinarstvo, komisija iz Ureda za veterinarstvo, inspekcija iz nadležnih tijela entiteta obilaze, naziru objekte i onako kako oni objekti budu zadovoljavali kriterije, tako se dodaju na listu objekata iz kojih se može izvoziti u EU. Kada je Bosna i Hercegovina dobila dozvolu za dalju liberalizaciju izvoza mlijeka i mliječnih proizvoda, kada je proširena lista proizvoda koji se mogu izvoziti, USAID i vlada Švedske preko projekta Farma 2 su nastavili da podržavaju kako privatni, tako i javni sektor, da zajednički radi na povećanju izvoza u Europsku uniju uz očekivanje da će to dovesti do povećanja prihoda i povećanja novih radnih mjesta. Program obuhvata pitanja od važnosti za sektor mljekarstva u sklopu izvoza mlijeka i mliječnih proizvoda na tržište Europske unije, kao i postupak službenih kontrola u objektima za izvoz mlijeka. Bosna i Hercegovina trenutno izvoze samo mlijeko C kategorije, odnosno mlijeko niže kvalitete, jer proizvođači ne zadovoljavaju uslove za kategoriju A i B. Sulejman Kulenović, ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u vladi Unsko-sanskog kantona, organizirao je sastanak sa Savezom poljoprivrednih proizvođača na čelu sa predsjednikom Saveza Huseinom Selimovićem. U Savezu Udruženja poljoprivrednih proizvođača USK, koji ubraja 5 općina, egzistira njih oko 2.500, uključujući i one neredovne. Pored svakodnevne borbe za opstanak, konstantno su izloženi novim parafiskalnim nametima. Umjesto da im se ukine porez na dugovanja iz prethodne godine, na naplatu im dolaze nove obaveze. Zato je samo u Sanskom mostu u posljednja 2 mjeseca ugašeno 18 registrovanih obrta. Sad nalazimo na nekakve parafiskalne namete gdje se prikačilo nekakvi 5-6 parafiskalnih nametnuti nekakvi potraživanja, jer to je obrtnička, na primjer, komora koja uopće nikakve, ama baš nikakve usluge ne radi poljoprivrednim proizvođačima. Čak niko ne zna ni ko je tamo u obrtničkoj komori, niti jesu članovi. Ko mene može natjerati da ja budem negdje član ako ja to neću? Međutim, oni su to preko porezne uprave tražili. Mislim da i porezna uprava radi to mimo zakona. Šta će dalje biti zavisi od novog federalnog programa, jer zbog sistema harmonizacije kantonalne i općinske vlasti dužne su podržati ono što ovim programom nije obuhvaćeno. Kašnjenje poticaja svakako je kamen spoticanja poljoprivrednih proizvođača.
Resorni ministar ne spori da ne mogu poduzeti nikakve aktivnosti do usvajanja kantonalnog budžeta, ali tvrdi da ukoliko se ne izbore za veća novčana sredstva za poljoprivredu, neće biti manja od prošlogodišnja 4 miliona. Sredstva koja dođu nakon 10 mjeseci ili godinu dana su sredstva koja su 50% već umanjena jer su izgubljena zato što nisu uložena u sjetvu. Da su uložena u sjetvu, ta sredstva imala svoju vrijednost. Mi se trudimo s kantona da pratimo koliko smo u mogućnost, a mislim da su oni zadovoljni sa onim što mi uspijevamo njima uplatiti u tom nekom roku koji je dosta povoljan i za njih. Ministar naglašava da će narednog mjeseca obići sve općine i gradove kako bi čuo mišljenje svih poljoprivrednih proizvođača Unsko-sanskog kantona te nastavio djelovati u pravcu njihovih zajedničkih stavova. Namik Hadži Ahmetović jedini je preostali prevoznik u Sanskom mostu koji danas koristi konjsku zapregu za obavljanje svakodnevnog posla. Ovaj vrijedni čovjek kaže kako je ranije u Sanskom mostu bilo mnogo prevoznika ovakvog tipa, ali da su u međuvremenu konjsku radnu snagu zamijenila mehanizovana prevozna sredstva. Namko mnogo više vjeruje konjima nego mašinama i zadnji tvrdi da su najplemenitije i najpametnije životinje na svijetu. Kaže kako konj nikada neće izdati, jer ta životinja daje uvijek sve od sebe pri obavljanju posla. Kod kamiona se pokvari mali dio i tada je cijelo vozilo neupotrebljivo, smatra on. Priznaje kako izdržavanje konja nije jeftino, ali dodaje kako, pored uzgoja ovih životinja, drži krave i drugu stoku. Od prijevozničkog posla i poljoprivrede, kako ističe, izdržava suprugu i troje maloljetne djece. Nema više krijaša osim mene. Ovo je sve što kažu neku drugu stranu, ja sam još tu, pa kako bude, bude. Borim se kako mogu da svoju familiju uzdržavam i tako. Dok me zdravlje, ako Buda služi, borit ću se, a Bože moj, imam dva sina, pa sad ne bi li Bog njima dao neku bolju ako Bog da na faku. Ili će mene naslijediti, to ne znam. Recite nam, vi niste jedini u vašoj porodici koji se bavi ovim. Ima i moj brat. Brat i bratić. Imaju isto i one ovako kao i ja konje i tako to. Imaju traktor, imaju neki manji kamion i tako to. Je li to porodična tradicija? To je tradicija. Ja, meni je i brat, nažalost, uzet nesretnim slučajem stradao. Ali taćeš, ja, on mene diže jer to kažu svojom. Ja sam i sinu dao ime po njemu zato što je bio vrijedan, pošten i to ja sam to kažu, znaš, nastojim i volim zapjevati. Kaže kako su njegove usluge mnogo jeftinije nego kod drugih sanskih prevoznika, tako da ni posla ne manjka. Dodaje kako su se uzgajanjem konja bavili njegovi preci, te da je taj posao duboko usađen u porodičnu tradiciju. Čovjeka prati. Ja sad ako odem 50-100 metara po imer zone hode, ona ide prema meni i dođe. Kako postupaš, tako ti vraća. Ako si pin, vino ti vraća. Ako si loš, onda gleda da te... I tako i treba. Jel, sa mnom ako je neko dobar, ja trebam, ako nije, onda okrenu leđe i bežu, ne tako i životinja, ne, bez obzira da li je pas ili konj ili ovo ili ono. Recite nam, može li se živiti danas od ovoga posla? Boga, malo teže. Nekad mat, nekad maće, nekad imam, nekad nemam, ali Bože moj, nastavim kako se. To kaže ono, ovo je od danas do sutra, ali šta će, ja se borim, ja to neću da uknijem, pa... Ovaj sanski krijaš podsjeća kako se istim poslom bavio njegov brat Muhamed, među Sanjanima poznatiji kao Muho, koji je tragično stradao. Bilo je to za vrijeme rata kada su srpski vojnici odveli njegove konje i štale. Kada je vidio da ih nema, uzeo je štrik i sam sebi presudio. Junak naše priče s ponosom kaže kako će njegov posao uskoro preuzeti najstariji sin, te će se tradicija porodičnog posla nastaviti i u budućnosti. Pjesme krijaša na konjskim zapregama često se u prošlosti mogla čuti u Sanskom mostu i po čemu su oni bili prepoznatljivi. Danas je, nažalost, ovoga posla i krijaša, ali i njihove pjesme sve manje. Od prvog dana nastanka našeg pijana ljubavi, davno se pitam što razlog vješe, zar to me ostavi. Nikad te niko voljeti neće, kao što te volim ja, Dijana, Suzana, ljepoto moga sve.
zna. I u večerašnjoj hronici predstavljamo uspješne mlade sportiste iz Sanskog mosta koji su ime svoga grada u lijepom svjetlu predstavili širom Bosne i Hercegovine, a posebno van njenih granica. Jedna od njih je Anesa Kozarac, perspektivna članica judo kluba Sana, koja je u kratkoj karijeri već ostvarila impresivne rezultate. Na svečanosti izbora najuspješnije sportiste Sanskog mosta za 2018. godinu, Općinski sportski savez je dodijelio posebno priznanje Anesi Kozarac za ostvarene sportske rezultate u borilačkim sportovima. Ova perspektivna sportašica je rođena 2. marta 2009. godine, a u judo klubu Sana aktivno trenira 3 godine. Nosilac je zelenog učeničkog pojasa i najuspješnija je pionirka kluba u 2018. godini. Anesa u svojoj kratkoj, ali već uspješnoj karijeri posjeduje veliki broj priznanja kako sa domaće, tako i sa međunarodne scene. Iza sebe ima preko 100 borbi, a u bogatoj kolekciji posjeduje 40 medalja te veliki broj pehara i diploma sa takmičenja u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Sloveniji. Samo u 2018. godini osvojila je 17 medalja, od čega čak 13 zlatni, te po 2 srebrne i bronzane. Aktuelna je viceprvakinja Federacije Bosne i Hercegovine i šampionka Unsko-Sanskog kantona. Prošle godine se na pobjednička postolja penjala u Samoboru, Sarajevu, Prijedoru, Zagrebu, Ljubljani, Vinkovcima, Bihaću, Kaknju, Velikoj Gorici te u svom Sanskom mostu. Bila je učesnik ljetnog judo kampa u Sarajevu. Radim, kladim se pred borbe za Hrvatsku i to mi pomogne da osvojim medalju. Pripremam se i mnogo, baš mnogo treniram i znači mi da osvojim ti zlatne medalje zato što to nešto predstavlja za mene. Pa vidim da mogu još bolja i vidim judo kao sebe u njemu. Trener judo kluba Sana Muhamed Kolaković za RTV Sanu kaže da je za Anesu tek početak velike karijere i pred njom je velika budućnost u judovu. On naglašava da klubski prijatelji, ali i čelni ljudi judo saveza Unsko-Sanskog kantona i Bosne i Hercegovine za nju imaju samo riječi hvale. Kako ističe, ona poštuje i cijeni prijateljstvo u i van kluba i iskreno želi da Anesa jednoga dana postane velika sportašica te da u dresu reprezentacije ponese i grb Bosne i Hercegovine. Radio televizija Sana Anesi Kozarac čestita na još jednoj dobivenoj nagradi, a treba još jednom naglasiti da je ova talentirana i uzorita sportašica već postala sponska ambasadorica Sanskog mosta, jer je ime grada na 9 rijeka u lijepom svjetlu predstavila u nekoliko gradova u našoj zemlji, ali i Hrvatskoj i Sloveniji. Od nje se u budućnosti očekuju još veći rezultati, a mi joj samo možemo poželjati sreću i nove uspjehe na predstojećim takmičenjima. Na kraju hronike govorimo o vremenu. Vrijeme sutra oblačno u Hercegovini, dok se na zapadu i jugozapadu Bosne očekuju padavine tokom cijelog dana. Prije podne će padati slab snijeg ili susnježica. U drugoj polovini dana padat će samo kiša. U većem dijelu Bosne umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Jutarnje temperature zraka kretat će se od -2 do 2, a dnevne uglavnom između 5 i 11 stepeni. Poštovani gledatelji, pratili ste Hroniku Sana. Budite sa nama i sutra u 18.30. Do gledanja.